Pozdrav mali biolozi, naša današnja tema je uloga cvijeta. Cvijet i plod su spolni organi biljke cvjetnjače. Njihove uloge su rasprostranjivanje i raznožavanje. Uloga ploda je rasprostranjivanje sjemenki, stoga je uloga cvijeta raznožavanje, budući da se na cvijetu nalaze muški i ženski spolni organi. No, ajmo se prisjetiti građe cvijeta. Zaustavi ovaj video i pokušaj odgovoriti na ova pitanja. Odgovori slijede za nekoliko sekundi. I jeste li znali odgovore? Ženski spolni organ biljaka se naziva tučak, a muški prašnik. A kako bi se biljke raznožile, mora doći do oplodnje. Što je to zapravo oplodnja? Oplodnja je spajanje muške i ženske spolne stanice. U slučaju biljaka, to su pelodno zrno kao muška spolna stanica i sjemeni zametak kao ženska spolna stanica. Iako su cvjetovi dvospolni, oni neće oploditi samo sebe. Pelodno zrno sa jednog cvijeta mora doći do njuške tučke drugog cvijeta. No kako će ono tamo stići? Za to može imati pomagače poput ove pčele. Taj proces se naziva oprašivanje. Oprašivanje je stoga prenošenje peloda sa prašnika jednog cvijeta do njuške tučka drugog cvijeta. Kako bi se cvjetovi oprašili kukcima, oni moraju biti veliki, lijepo obojenih latica i imati miris kako bi privukli kukce. To su, na primjer, jorgovan, ruža, narcisa ili tulipani. A što se ovdje dogodilo? Kukac je sletio na biljku? Ili ipak nije? Nije. Ova biljka svojim izgledom oponaša kukca kako bi privukla druge kukce iste vrste koje će je na taj način oprašiti. Stoga je ova biljka prava varalica. Biljke poput ovih se neće oprašivati kukcima. One će se oprašivati vjetrom. Nemaju niti miris, niti latice kojim bi mogli privući kukce. Cvjetovi su mali i neugledni i to su, na primjer, trave, vrbe ili hrast. Neke biljke će se oprašivati vodom. U tu svrhu prašnici stvaraju ljepljivi pelud, a primjer za to je svilina, morska cvjetnjača koja je endem Sredozemlja. Biljke se mogu oprašivati i pticama i sisavcima koje se hrane nektarom. To su kolibrići i neke vrste šišmiša. I na posljetku čovjek može umjetno oprašivati kako bi stvorio nove sorte biljaka. Dragi mali biolozi, ovo je samo kratak pregled o ulozi cvijeta i namijenjen je ponajprije učenicima 5. razreda kao pomoć u ponavljanju i mali podsjetnik. Ukoliko imate još neka pitanja, slobodno ih napišite u komentare, a za sada do slušanja.